svom govoru predsjednik Sabora Jandroković ponovno je prozvao oporbu zbog neglasanja o opoziciji. Tako je, pa ako je čak, to je vrlo korektno od njega koji je prozvao oporbu za zato što nismo bili, odnosno što smo bili protiv obuke vojnika, jer obično nas svrstaju da smo mi za Rusiju i da navijamo za Rusiju. Dakle, apsolutno kao stranka, dakle kao Domovinski pokret, nemamo problema ponoviti stajalište Domovinskog pokreta. A to je ono što naš zastupnik, gospodin Bartulica, vrlo često kaže, ja ću reći hrvatski izraz, Hrvatska na prvom mjestu, on često kaže Croatia first. I to je nešto što protežiramo kao Domovinski pokret, tu politiku i na kraju krajeva ispitivanja javnog mijenja, a nije nam to bio povod za takvu odluku, nego primarno osjećaj odgovornosti prema svom narodu. Takvog smo stava i danas. Dakle, obučavati naoružanu stranu vojsku države koja je u ratu na svom teritoriju apsolutno je za Hrvatsku neprihvatljivo i o tome na kraju krajeva, nažalost, a neću koristiti ovu situaciju s pirotehničarima, ali ću reći da smo ogromnu cijenu platili u Domovinskom ratu s obzirom na svoj broj. Puno puta u povijesti izlagali se i ginuli pod Staljingradom, pod različitim vojskama, pod različitim imperijama. Mislim da je vrijeme za malo mira za Hrvatsku, za bavljanje problemima svojih građana i za izgrađivanje svoje države u jedno snažno i demokratsko društvo koje kad postane dovoljno snažno će tek postati pravi i ozbiljan partner koji će biti u stanju puno konkretnije pomagati druge. Tako da, apsolutno potpora Ukrajini u drugim segmentima. Nudili smo i danas nudimo i obuke pirotehničara i obuke izbrinjavanja ranjenika, ali i medicinskog osoblja na području Republike Hrvatske i materijalnu pomoć, ali dovoditi naoružanu vojsku strane koja je u sukobu, pokušajte shvatiti da smo dubokog uvjerenja da to nije u interesu hrvatskog naroda i svih hrvatskih građana. I posljednje pitanje. Kako gledate na potez bivšeg člana vašeg kluba, gospodina Vrkljana, koji je rekao da neće glasati za opoziv, jer je on novi i županiću stvari vladajuće većine? Pa svatko u Saboru ima pravo glasati kako misli i nisam ja taj, vjerujem da nitko od nas ne treba biti taj koji će nekom govoriti kako će glasati. Svatko ima pravo na svoje mišljenje, svoja promišljanja, svoju logiku na kraju krajeva, a na kraju krajeva i na glasačima je, na građanima da po tome prosuđuju barem eto jednom u te 4 godine. Da je, da, u tom drugom dijelu odgovora sam vam i htio reći da Domovinski pokret snosi dio odgovornosti kao mlada netom stasala stranka za žetone i žetončiće, za ljude koji su došli na Domovinskoj liniji i predstavljajući takvu politiku suverenističku, kako sam govorio, kojoj je narativ samostalna, snažna Hrvatska i koji su promijenili priču, to je grijeh Domovinskog pokreta. To su lekcije koje se nadam da smo naučili. Drugi, odnosno sljedeći put ćemo puno mudrije birati kandidate na listama, kandidate za koje sam siguran, ali opet nemam kristalnu kuglu pa ću reći se nadam, ali obećajem, na kraju je dio i moje odgovornosti sad na ovom mjestu, da neće okretati i mijenjati svoje mišljenje sukladno političkom oportunizmu iz aspekta svoje karijere, nego da će držati do vrijednosti za koje se Domovinski pokret i naši birači i simpatizeri zalažu, pa taman to značilo i proći kroz teške trenutke kada osjećamo da to zapravo ne ide niz dlaku javnom mijenju ili promišljanju većine. Evo, ako može još jednom, sigurno smo svašta čuli, a između ostalog iz redova vladajućih prozivaju vas da u Saboru koristite za marketing i da se ne nalazite često u sabornici kada se glasa, kada se donose važni zakoni. Pa evo, ako može odgovoriti. Ja, kao što i znate, prvenstveno sam čovjek koji se voli držati merituma i fokusa, nisam sklon politiziranju. Kad razgovaramo o
kriketu, onda razgovaramo o kriketu, onda ne razgovaramo o veganskoj prehrani. Tako da je jučer tema i nažalost tema svih tema u državi je težak životni standard Republike Hrvatske i kolaps, demografski slom i kolaps Hrvatske države u koju su nas dovele loše politike svih prethodnih godina. I to neka nam bude fokus. Ali kako ne bi pobjegao od vašeg upita, vama je poznato da ja uz dužnost gradonačelnika grada Vukovara i predsjednika Domovinskog pokreta obnašam i dužnost saborskog zastupnika. Sukladno mogućnostima, možda i daleko više od njih, trudim se mogućnosti koje su mi realno na raspolaganju, trudim se biti nazočan u Hrvatskom saboru. Međutim, puno je važnije od moje nazočnosti u samom saboru rad drugih kolega iz Domovinskog pokreta koji je častan, koji je dovoljno jasan, iskren, otvoren i mislim da je puno toga važnija poruka koju Domovinski pokret time šalje. Na kraju krajeva neka o tome svemu na kraju sude i onaj ko treba suditi, a to je hrvatski narod i hrvatski građani. I apsolutno molim za uvažavanje i tih istih hrvatskih građana, jer je činjenica da se Domovinski pokret trenutno nalazi u ovakvoj situaciji u kakvoj se nalazi. Imamo još dva ekonomska pitanja, ne znamo što vi, bar bolite, ne znam kom je više tema. Znamo da u ovoj cijeloj inflaciji s jedne strane počelo su kažnjavanja zbog privatnicima koji su podigli cijene, sad je ona famozna frizerka koja je prvi put kažnjena oslobođena. Što mislite uopće o ograničavanju cijena privatnicima? Je li to uopće moguće i tako kažnjavanje? I s druge strane o zabrani rada nedjeljom u pekarama? Evo, ja ću onda ovako, ako se gospodin Bartulica slaže, ja ću vam odgovoriti na prvo pitanje, a gospodin Bartulica, jel može Stjepo, u redu? Može. Hvala. Dakle, ja sam i na lokalnoj razini u kontinuitetu, u kontaktu sa obrtnicima i mislim da ovo što se događa, ovaj represija prema obrtnicima je nešto strašno. Ta represija se događa prema političkim oponentima u kontinuitetu, prema cjelokupnom narodu. Sad su na red došli i gospodarstvenici. Zašto? Gdje je geneza cijele situacije? Geneza cijele situacije je što, kako sam govorio već u uvodu, što smo zapostavili to isto gospodarstvo. Nismo stvorili sustav koji potiče otvaranje radnih mjesta i proizvodnju, nego je politika u Hrvatskoj skrojena tako da je ogromno porezno opterećenje gdje Vlada ubire novce i onda ih poput kvazi Robin Hooda dijeli siromašnom narodu. I zato i na tom pokušava egzistirati. Doći nepripremljen uslijed gospodarske krize i agresije Rusije na Ukrajinu, uvesti euro, doživjeti ovakvu inflaciju i onda zbog te nepripremljenosti, a govorili smo desetine puta da nije momenat, da nismo spremni, da nismo dovoljno jaki, razvijeni. Međutim, uvjeravalo nas se da ćemo živjeti bolje, stabilnije, da će krediti biti jeftiniji. Vidimo da sad od toga nema nigdje ništa. I onda to svaliti na obrtnike i reći im da ne smiju uređivati svoje poslovanje, pa to ne da je protivno Zakon o trgovačkim društvima, to je protivno Ustavu. Hoću li ja sjesti u pekaru, evo spomenuli ste, i jesti burek za 10.000 kuna, burek sa sirom 1, ili će biti besplatan 0 kuna, to je isključiva odgovornost i poslovna politika vlasnika tvrtke, vlasnika te pekare. Ne možete na ovakav način ulaziti u slobodnu tržišnu ekonomiju za koju smo se zalagali, koja se pokazala kao puno kvalitetnija i bolja u odnosu na plansku. Možete imati određene mjere gdje u dogovoru s tim istim obrtnicima koji bi vam trebali biti partneri, morate naći način kako to iskompenzirati, kako odigrati da osvijestite jednu socijalnu komponentu i kod njih, mada biznis se ne vodi na socijalnim osnovama,
ali ono što sam rekao, možda ste mogli od 15 proizvoda dogovoriti jedan. Možda ste mogli dogovoriti nekakve mjere kojima ćete pokriti eventualni gubitak po tom jednom proizvodu. Ali dozvoliti si pravo da usred porasta energenata, svih usluga, evo sad nam skaču i javljaju mi u gradu sve moguće usluge. I softveraši dižu, trebaju rastu plaće, trebaju zadržati ljude. Kako će ih zadržati ako ne mogu isplatiti plaću? I vi ne date u tom trenutku poduzetniku da prati porast svojih troškova. Što radite? Tirate ga u stečaj. Pa dovoljno su vladajući učinili štete hrvatskom gospodarstvu. Nabrojao sam niz tvrtki od Orljave, Šećerana, Sisačke rafinerije koje su pozatvarali. Pa zar morate sad zatvarati i Buregđinice? Smo dotle došli. Apsolutno, dakle, ne prihvatljivo. Evo, hvala vam.